Velika privatna investicija u hrvatskom zdravstvu. Medical Grupa i Philips potpisali su ugovor o kupnji 4 najsuvremenija PET-CT uređaja nove generacije, vrijedna 10 milijuna eura. U Medicalu ističu da je riječ o najsuvremenijim uređajima nove generacije koje će značajno povećati dijagnostičku pouzdanost za pacijente i pridonijeti poboljšanju kvalitete i duljine života onkoloških bolesnika. Smanjit će se vrijeme trajanja pretraga, zračenje kako pacijenta, tako i medicinskog osoblja. Uređaji će biti dostupni svim onkološkim, neurološkim i kardiološkim pacijentima u centrima Poliklinike Medical u Zagrebu, Rijeci, Splitu i Osijeku, ali u regiji. U slučajevima ugovornog odnosa s HZZO-om, pretrage u Poliklinici Medical ugovaraju se po identičnim cijenama kao i one u hrvatskim bolnicama. Želimo najbolje hrvatskom zdravstvenom sustavu, želimo biti partneri i jesmo partneri javnom sustavu, to jest mi smo pružatelji zdravstvenih usluga pod jednakim uvjetima kao što da radi i državna bolnica. S jednom razlikom. Svi troškovi, kupnje, nabave i svega idu ne na trošak HZZO-a, ne na trošak Ministarstva zdravstva, ne na trošak Republike Hrvatske, proračun Republike Hrvatske, nego iz onih segmenata uštede u poslovanju koje mi možemo ostvariti da bi to i provodili i radili. Ova čudesna tehnologija omogućit će nam bolju kvalitetu snimki, raniji pronalazak lezija, bolju dijagnozu, ali i manju izloženost pacijenata i osoblja zračenju.